Čak 600 radnika moglo bi ispuniti uvjete za jednokratnu pomoć iz Fonda solidarnosti. Najviše njih, oko 480, iz 3. maja. Prve su to okvirne procjene županije, koja je rebalansom proračuna za fond osigurala 2 milijuna kuna. Velika većina Riječana je ili prošla ili bilo u 3. maju. Naravno da podržavam bilo kakvu inicijativu koja bi tim ljudima mogla pomoći, jer hrane svoje obitelji i djecu i svakako trebamo pokazati barem ljudsku solidarnost. Svi mi radi u 3. maju, pa cijeli problem. Ima kredit, a plaće nema. Nešto bi se moralo riješiti. Nešto bi trebalo stvarno. Stvarno bi trebalo nešto. Ovo je neizdrživo. Baš mi je teško. No. Donji mi da plaćem. To je strašno, to je stvarno strašno, to ne može, čovjek ne može bez plaća, tako da, prestrašno je to. Biće ovo bar malo olakšanje radnicima i članovima njihovih obitelji. Fond je usmjeren djeci i mladima čiji su roditelji u radnom odnosu, a ne primaju plaće. Isplaćivat će se novčana pomoć u iznosu od 1500 kuna. Znači, za svako dijete ili mladu osobu 1500 kuna, i prosjek po članu obitelji koji će ostvariti pravo na tu jednokratnu pomoć je isto 1500 kuna po osobi. Dakle, oni ako četveročlana obitelj raspolaže sa 6000 kuna prihoda u obitelji, znači do tog iznosa ima pravo dijete ili mlada osoba ostvariti tu naknadu. Sredstva bi se trebala početi isplaćivati već do kraja ove godine. Mi već očekujemo da ćemo do kraja ovog tjedna odraditi sastanke sa najvećim potencijalnim kandidatima koji će se prijaviti da dobiju sredstva iz ovog fonda, sa trećemajcima. Ne bismo li im pomogli u načinu prikupljanja, znači da što operativnije odradimo posao. Kako bi postupak tekao što brže, odnosno kako bi korisnici pomoć dobili što prije, prijave će ići preko jedinica lokalnih samouprava u kojima radnici žive. Sa jedinicama lokalne samouprave očekujemo da ćemo do kraja mjeseca potpisati ugovore temeljem kojega će oni prikupljati ove zahtjeve i isplata sredstava će ići direktno na tekući račun korisnika. Odluka stupa na snagu prvim danom nakon njene objave u Narodnim novinama, nakon čega se mogu početi podnositi zahtjevi. Očekuje se da će to biti krajem ovog ili početkom idućeg tjedna.